Veljko i Bogdana Ražnatović već duže vrijeme obiteljski život vode u njenom rodnom Titelu. Nakon rođenja sina Željka, odlučili su napustiti Beograd i preseliti se u blizinu Bogdaninih roditelja, kako bi vodili miran život daleko od očiju javnosti i gradske buke. Kuću koju je Bogdana dobila od roditelja renovirali su po njihovom ukusu, uredili dvorište i izgradili bazen, pa je za kratko vreme kuća Veljka Ražnatovića i njegove supruge postala najlepša u Titelu. Svetlana Ražnatović je nekoliko puta izjavila da voli svoju snaju, a jednom je rekla i da bi voljela da njeni sin i snaja žive sa njom u vili na Dedinju. Anastasija se udaje, izvinite, odnosno kad se uda otići će, a ja ću ostati da živim sa sinom i snahom, rekla je Svetlana Ražnatović za emisiju I premijera. Bogdanina majka tada je podržala njen stav pred Svetlanom, te rekla da je to bila ispravna odluka jer je Bogdana potekla iz obiteljskog doma i obitelj joj je jako važna. Mogu samo da potvrdim da je sve što je Svetlana rekla apsolutno tačno, a što se vjenčanja tiče i što se tiče Bogdaninog useljenja u svoju kuću. Sa Bogdanom sam zapravo razgovarao, jer današnja omladina želi da živi sama, ali Bogdana je jako srećna što živi sa svekrvom, pogotovo sa osobom kao što je Svetlana Ražnatović. Bogdana je iz obiteljskog doma i obitelj joj je važna i zato je još sretnija što se preselila tamo jer su sada svi obitelj. Svaka čast za Svetlana, Bogdana je obožava i kaže mi da se Svetlana prema njoj ponaša kao prema kćeri, savjetuje je o svemu i uvijek lijepo razgovara s njom. Suprugi i ja smo presretni zbog Veljka i Bogdane i što smo se odrekli tog stana i živimo sami. Bilo bi i šteta da žive u stanu, pored kuće, a što će Svetlana reći, šta će ona sama u tako velikoj kući? Iskreno, Svetlana Ražnatović je u pravu, čovjek uvijek treba ostati u obiteljskom domu. Mislim da neće biti problema, Bogdana na Svetlana ne gleda kao na svekrvu, već kao na prijateljicu, ali s velikim poštovanjem. Svetlana je kao sav svijet i svaka joj čast što je uspjela održati svoju obitelj na okupu i imati kontrolu nad njima. Bogdana je oduševljena i sviđa joj se sve u kući, a mi kao roditelji smo presretni kada je ona sretna, rekla je Danijela Rodić prije nekoliko godina za Svet. Iako su jedno vrijeme živjeli u vili Svetlane, Veljko i Bogdana ipak su odlučili da se vrate u Titel. Kako Veljko priznaje, u Titelu je našao sve ono čega nije bilo u Beogradu. Na vrijeme sam se uvjerio da Beograd ne nudi pravi put. U Beogradu je sve krivo, sve što te može čekati. Ako pobjediš, platit će ti se na ovaj ili onaj način. Mali ribnjak pun krokodila, da tako kažem, priznao je.